Ovih dana u švicarskom Davosu održava se konferencija takozvanog svjetskog ekonomskog foruma, najopasnije međunarodne udruge svijeta. Nju čine korporacije, milijarderi, lobisti i s njihovim novcima izabrani političari, a njezin osnivač je notorni Klaus Schwab. Ne postoji veća opasnost za vladavinu prava, demokraciju i slobodne tržište o te sekte koji su njihovi privatni financijski interesi ispred interesa čovečanstva. Radi se o najvećoj umreženoj organizaciji svjetskih konspiratora koja stvara sve agende kojima svjedočimo posljednjih desetljeća, ratove, pandemije i politike takozvanih zelenih tranzicija koje rezultiraju osiromašenjem i patnjama milijarda ljudi diljem svijeta nasuprot njihovom istovremenom enormnom bogaćenju. Tamo se kreiraju zločudne ideje koje kasnije do u detalja razrađuju mediji i političari u njihovom vlasništvu. Ta skupina sama sebe navodi da globaliziranim svijetom najbolje upravlja samo odabrana koalicija multinacionalnih korporacija, vlada i organizacija civilnog društva. Pritom misle sami smo sebe odabrali ne idemo na nikakve izbore a vladamo treba li tome išta dodati svjetski ekonomski forum po definiciji je najveći kreator korupcije u svijetu tamo se oni s tisućama milijarda eura susreću s onima koji posjeduju političku moć u državama diljem europe i svijeta svake godine deseci čelnika pohađaju davos kako bi tamo primili naredbe koje moraju provesti u narednom razdoblju što oni sa zadovoljstvom i provode jer znaju da bez te sekte ne bi ni bilo njihovih političkih karijera